Zvanično, dobar dan svima. Htio bih da vam udruženja Pirgos i naše partnerske organizacije Bugarski centar za neprofitno pravo i Sofije poželim dobrodošlicu. Hvala vam što ste odvojili vreme da prisustvujete ovoj konferenciji. Nadam se da će i vama kao i nama biti jako korisno da prođemo kroz ovaj projekat koji mi već privodimo u kraju, kroz preporuke koje su naše radne grupe radile tokom projekta. Ja ću vam predstaviti ono što smo mi do sada radili, kako su bile naše aktivnosti i naravno htio bih posebno da se zahvalim opštini Pirot, pre svega predsedniku gospodinu Vladanu Lasiću koji izvoli vremena da bude tu sa nama i da vam se obrati, što samo govori o tome kolika je važnost prekograničnih projekata ne samo za civilno društvo, već i za lokalne vlasti i za sve druge organizacije i institucije koje se bave projektima i koje u svojoj nekoj viziji, misiji imaju razvoj naše opštine, ne samo naše opštine, nego i opština Pirotskog okruga. Projekat koji se zove Aktivni građani zajedno se realizuje već godinu dana na teritoriji Pirotskog okruga i Sofijske oblasti. Kao što sam pomenuo, tu su udruženje Pirgos i Bugarski centar za neprofitno pravo iz Sofije. To su dve organizacije koje su zajedno našle temu kako aktivirati građane u procesu donošenja odluka i u procesu kreiranja lokalnih politika, ali ne građani kao pojedince, već građani kao udruženja. Tako da smo mi imali jedan jako dug konsultativni proces sa stručnjacima iz oblasti prava i stručnjacima koji su iskusni, imaju dosta iskustva u radu sa nevladinim organizacijama. Morali smo da radimo na tome. Hvala. Ja ću najpre da pozdravim sve vas prisutne i organizatore i goste koji su suorganizatori. Mi podržavamo svaki oblik prekogranične saradnje i želja nam je da što je više moguće nevladinih organizacija nalaze izvore finansiranja za svoje ideje i van budžeta opštine Pirot. Na taj način svoje ideje realizuju, mi stvaramo nova partnerstva, čujemo mogućnosti i iskustva drugih i naravno tu je opština sa svojim budžetom kao osnovac ili da uvijek možete da participirate i kod nas. Kada smo 2006. donosili odluku o načinu finansiranja udruženja građana, tada to u Srbiji nije bilo obavezno, niti je bila praksa, ali je naša ideja upravo bilo to da i na taj način pokušamo da osnažimo organizacije civilnog društva, da svoje ideje pretoče u neki cilj, da taj cilj realizuju, a da kroz taj konkurs koji smo mi počeli da sprovodimo od 2007. godine, jačaju svoje kapacitete da nauče procedure upravo sa ovakvim ciljem da dolaze do izvora finansiranja i van opštine Pirot. I hvala Bogu, u Pirotu ima dosta nevladinih organizacija koje znaju da koriste i fondove prekogranične saradnje, ali i fondove ministarstava koje takođe raspisuju konkurse, fondove ambasada koji na teritoriji naše Srbije takođe imaju određene fondove. Mi smo prošle godine, 2014. godine, podržali 36 projekata iz nevladinog sektora, a naravno na ono što smo se mi kao opština i naše institucije, javno preduzeće i ustanove kulture oslonile, jesu fondovi prekogranične saradnje i od 2008. godine, kada je prvi javni poziv u prekograničnoj saradnji raspisan, do evo ove godine sproveli smo negde i realizovali oko 12 projekata ukupne vrednosti 2 miliona eura.
govorimo o našem učešću i našem delu. Najbolje sarađujemo sa institucijama i nevojnim organizacijama, govorim to sa aspekta lokalne samuprave i zgrada Montana. Naravno, tu su i drugi gradovi koji učestvuju u prekograničnom programu, ali ja kažem šta je naše najbolje iskustvo i sa njima smo stvorili dobre ekipe i već imamo ideje i za novi konkurs koji i mi kao i vi željno čekamo. Očekujemo i konkurse za nevladine organizacije, ali pre svega za nas lokalne samouprave koje će finansirati infrastrukturu. I to će vjerojatno i biti u nekom skorijem periodu, a sa druge strane, kao što upućujemo poruku i vama da treba da tražite mogućnost financiranja ne samo u našem budžetu, nego i u drugim izvorima, tako pokušavamo i mi kao lokalna samouprava javnog preduzeća da osim izvornih prihoda budžeta opštine Pirot i ovog fonda prekogranične saradnje tražimo i mi druge izvore, pa smo tako konkurisali i radili dosta projekata kao što je izgradnja regionalne sanitarne deponije gde smo konkurisali i dobili novac od Evropske komisije i Fonda za zaštitu životne sredine, izgradnje zatvorenog bazena deponije delimično sredstvima van našeg budžeta. Na dobrom smo putu da sa KfW-om, jednom nemačkom razvojnom bankom, rešimo problem prečišćavanja otpadnih voda. Već sa njima realizujemo dobar deo programa unapređenja vodovoda i problema koje sami vjerovatno ne bi uspjeli da otklonimo. Gotovo čitav sistem snabdevanja i korišćenja toplotne energije smo zajedno sa KfW-om obnovili i rešili. Tako da, hoću da kažem da mi ne pričamo prazne priče, da upućujemo, vama delimo lekcije kako to treba da radite, nego i mi pokušavamo na sličan način da funkcionišemo. Za nas je interesantno da se u Pirotu mladi ljudi bave ovom problematikom, da stvaraju mrežu poznanstava, da smo zaseli seme nevladinih organizacija koje će sigurno naći put kako da rešavaju probleme, da se uključu u lokalnu politiku, da nama daju konkretne ideje, a mi koliko možemo to finansijski podržavati. Dobar dan na svički, dobro nas ima. Kazam se Ivan Georgije, zvanim se Ivan Georgije. Pravim konsultant sam na Beogradski centar za zdravstvo, Matsko pravo. Konsultant u Beogradski centar za nepropagandu. Naša organizacija se zanimava sa razvitije na pravnata rampe za neprovitostljenje organizacije i Bavarija. Za razvojne Ние сме изработили основния закон, който регламентира тази дейност в България. Занимаваме се в областта на социалното договаряне, гражданско участие и права на хора с увреждания. Съществуваме повече от 15 години и сме част от мрежата на Международния център за нестопанско право с организация с фондове в над 20 страни. Първо познам възможността да поздравя местната власт в това, че организира конкурси за финансиране на дейности на неправителствения сектор. В България има едно лошо разбиране, че местната и националната власт трябва да не финансират неправителствения сектор, за да е той независим. Всъщност добро гражданско общество се гради, когато властта и неправителствения сектор си взаимодействат. Сектор сражива заедно. Защото работата на неправителствените организации е да влияят неправителствените организации, а по-сложно е да утичат. Със своята независимост и експертиза. Своя независимост и експертиза. При изработването на политика и закона.